Dobar dan ljudi, evo nas još jedno video, danas ću vam prezentirati kućnu izradu čega, pogodite što, pa piše vam tu dole stativa. Znači, taj stativ izgleda ovako, pokazat ću vam kako smo ga napravili. Znači, za to su vam potrebni jedna obična boca, može biti do pola puna. Vaš telefon, bilo kakav telefon, može biti na bilo koji. I jedna obična gumica, ali mora biti dovoljno rastezljiva da može se rastegnuti do veličine boce. Danas ću vam to prezentirati. Prostite što nismo snimali prije vide čak cijeli ovaj mjesec. Nismo imali ideje, baš nismo imali ideje šta ćemo snimat. Prvo što trebate je uzeti ovako bocu. Uzeti bocu, vaš telefon. Stavite gumicu prvo preko telefona i sad idete ovako iza boce. Iza. E. I samo. E, ovako. Na vaš. Evo ga, samo. Evo, na telefon. To će izgledati ovako. Sad ću vam pokazat. Evo, samo malo. Imate vaš telefon, znači možete gledat videe, YouTube, ovo ono. A ako baš hoćete snimat s time, možete snimat ovako. Znači to ako nema stativa, ali 90% vas ima stative. I vjerojatno su ti stativi možda čak i bolji nego što ovi mi imamo. To ste vidjeli u prijašnjim videima. Ako se video svidio, ostavite like, komentar, subscribe, shareajte video. Da dobijemo tih 6 suba do 100, vjerojatno ćemo za 100 suba raditi specijal neku petardu tipa ono, ja 2 puta jaču od metal shipa, to je nekih 10-15 grama baruta i vidimo se.